Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Uoči Dana pobjede i domovinske zahvalnosti i Dana hrvatskih branitelja, brojna su izaslanstva i jutros odala počast svim braniteljima, poginulima i nestalima u domovinskom ratu i tijekom vojno-redarstvene operacije Oluja, polaganjem vijenaca i molitvom kod Središnjeg križa na gradskom groblju u Slavonskom Brodu, kao i pred spomenikom poginulih hrvatskih branitelja na trgu Stjepana Miletića. Vijence su položili predstavnici koordinacije udruga iz Domovinskog rata, obitelji poginulih branitelja, županije, grada, policije, hrvatske vojske i političkih stranaka. Danas je dan kada se s posebnim pijetetom trebamo prisjetiti svih onih koji su svoje živote položili na oltar domovine. Upravo zahvaljujući njihovoj prevelikoj žrtvi, mi smo danas živi i imamo svoju slobodnu, neovisnu domovinu. Upravo zahvaljujući toj ogromnoj, zaista ogromnoj žrtvi, moramo svi skupa danas raditi na tome da svojim građanima i građankama omogućimo da ostanu u našoj domovini u sigurnim, stabilnim i ugodnim uvjetima za život. Danas zapravo sa velikim ponosom se sjećamo na sve one koji su poginuli, koji su dali svoje živote, na veliku žrtvu koju su dali. Sa velikom zahvalnošću isto tako smo danas ovdje položili vijence i zapalili svijeće za njihove duše, a na nama je zapravo da tu žrtvu cijenimo i da nastavimo raditi kako bi našu lijepu Republiku Hrvatsku uspostavili modernom i zapravo ugodnom za sve građane lijepe naše i Brodsko-posavske županije. Na autocesti A3 kod nekadašnjeg odmorišta i hotela Slaven došlo je do velikog požara na šleperu koji prevozi automobile. Požar je velikom brzinom zahvatio kamion i progutao automobile, a gusti crni dim nadvio se na dionicu autoceste. Uzrok požara je nepoznat, kao i podatak o mogućim unesrećenima. Više informacija bit će poznato nakon intervencije žurnih službi i obavljenog očevida. Vozače upozoravamo na veliku kolonu na autocesti, a promet se preusmjerava na obilazne pravce. Ministarstvo poljoprivrede u suradnji s Agencijom za plaćanje u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju te Hrvatskom agencijom za malo gospodarstvo, inovacije i investicije pokrenulo je financijske instrumente, mikro i male zajmove za ruralni razvoj koji se sufinanciraju iz Europskog poljoprivrednog fonda za ruralni razvoj. Mikro i mali zajmovi namijenjeni su poljoprivrednicima, prerađivačima poljoprivrednih proizvoda te subjektima koji djeluju u sektoru šumarstva. Raspoloživi iznosi su do 25, odnosno 50 tisuća eura s kamatama do 1%. Naši korisnici sada imaju mjesec dana da zapravo detaljno prouče i pripreme svoje poslovne planove, pripreme zahtjev i zapravo evo 1.9. se počinju zaprimati zahtjevi. Taj program je otvoren zapravo do kraja 2020. godine. Ako se sredstva prije 2020. utroše, Ministarstvo poljoprivrede svakako planira osigurati povećanje omotnice. Za sada je za ove zajmove na raspolaganju 135 milijuna kuna. Nakon što je u srijedu svečano otvorena novoizgrađena šetnica u čast poginulim hrvatskim braniteljima iz Davora, jučer je održan i koncert Marka Perkovića Thompsona. Brojni posjetitelji cijele županije, ali i šire, došli su uživati u dobro poznatim hitovima, a slavlje se nastavlja i danas kada počinju već dobro poznate ribarske večeri. Marko Perković Thompson posjet je iskoristio i za obilazak nove šetnice te pohvalio ideju da se obalo utvrda pretvori u spomenik braniteljima. Jedan pokazatelj kako se pojedinci trude njegovati vrijednosti koje su stečene u Domovinskom ratu. I prekrasno je to bilo danas kad sam došao tu vidjeti. Čestitam svim dobrim ljudima koji su sagradili to jedno sjećanje i to je jedna poruka i mlađim naraštaju ili šta se ovdje događalo. Evo, neka bude takvih projekata u samom Davoru i u cijeloj županiji, šta više.
Ovo ljeto bilo je vrlo prometno u nogometnom klubu Željezničar u svim strukturama. Od prije dva tjedna klub je dobio novog predsjednika i novu upravu, dok je bilo odlazaka i dolazaka igrača. Do sada su odigrane i tri pripremne utakmice, a u planu ih je još pet. U prvoj je u Slobodnici upisan poraz 3-0 od Požeške Slavonije, a u drugoj je s istim rezultatom na turniru u Šumeću pobjeđen Posavac iz Kanjiže. U finalu turnira u Šumeću Željezničar je sa 4-1 poražen od Amatera. Dosta njih je ošlo rad, tri igrača su ošla rad, Namore, Brica, Bunčić i Karešin. 3-4 igrača su ošla iz kluba, kvalitetnija. Nešto smo doveli, tako juniora i kadeta nešto ima, tako da ono, prosječno 12-13 igrača na treningu, ništa bajno, ništa dobro, nešto smo odigrali turnirskog dijela. Već u subotu imamo na Elasu isto turnir taj, tako da ono, dosta specifična i dosta teška situacija. Do kraja dana očekuje nas djelomice sunčano vrijeme s promjenjivom naoblakom. Mjestimice može biti i ponekog lokalnog pljuska. Vjetar slabi i umjeren sjeveroistočni. Najviša temperatura od 27 do 31 Celzijev stupanj. Pratili ste vijesti, hvala vam što ste bili s nama. Lijep pozdrav!